Evo me u Iloku. Ova rijeka ispred mene je Dunav. Ona je grad tamo što se vidi, to je Bačka Palanka. Ovo ovdje su ostaci starog srednjovjekovnog grada Iloka. Ovo je poznati taj njihov dvorac koji je pretvoren u muzej, a odmah iza ovog dvorca je stari Iločki podrum vinarija. Kao što mi je poznato, Ilok je najistočniji grad Hrvatske, a ja živim u Umagu. Nedaleko od Umaga, Rt Savudrija je najzapadniji dio Hrvatske. Ja sam odatle do ovde prevezao se sa biciklom i dobio sam komad Istre ovdje. Znači, sa zapada na istok donio sam komad Istre. To je moje ulje koje sam ja proizveo. I sad ću ovdje fino da sjednem i da gledam u Dunav i da marindam. Sofra je skromna, ali ima mjesta za sve. Tu je kava, čvarci, kobasica, sir, ulje, malo voća, kruh. Tanjurčić sam posudio od Dore i rekla mi je da ga moram vratiti. Ljudi moji, poslužite se, nemojte se stiditi. Ima mjesta za sve, kogod želi doći. Dobar tek.